Idemo danas, gdje smo rekli, blato. Vidjet ćemo malo kako blato u izgleda. Ima i šetati sve. Eto, pa se vidimo. Eno more. Evo, stigli, blato. Da vidimo kako izgleda ovo mjestašce. Ovdje odmah. Evo ovdje. Šta nam fali? Ekipa ponovo skupa. Jedu sendvič na obali mora. Dobro mjestašce, a? Ajde da vidimo šta nam je ovdje danas spremno za ručkama. Došli smo gdje nismo nikada u blato. Blato. Mada nema blata. Nema blata, jeste. Vidimo kako izgleda. Ovo je sad naravno zima još uvijek, zvanično, 1. mart. Da vidimo kako izgleda. Ali simpa je mjesto. Jes, mnogo lijepo. Evo mala marina. Borodice. Ovamo se penjemo prema kampu. Vidjet ćemo, to je lijep kamp. Povezan sa ovim blatom. S mjestašcetom. Je li ovo ulaz? Jeste. Evo, već smo u ulazu kampu. Par kućica, prvo bungalova, a dalje su placevi za kampove. Jeste, ovo je mnogo lijepo. Koliko je ovo košta? Provjerit ćemo kakva je situacija. Jeste, ovo je super, jel da? Prava stvar. Sad je ovo simpatično kako izgleda kamp bez kampa. Bez igdje ikoga. Prazno. Jest, bez šatora, bez kampera. Eto, ljeti sam ovdje snimao. Bilo je puno krcato, a vidite sad. Skroz drugačije. Ove su isto pored plaže. Šta gledaš? Svijeće. Ništa je lijepo. Da ne tamo sa onom smeđovom agradicom. Imaju klin. Imaju. Dobro, vruće je ovo. Tako je. A pazi, a ovo vidiš ovdje, ovo su sve placevi, eno vidiš tamo struja i ovdje se parkiraju kamperi. Mislim, može i šator, ali ovdje su više kamperi zbog ovih kamenčića. Mnogo je lijepo. Pa svira vjerovatno čovjek unutra.
Pa to, eto samo da vidite. A, jel dobro? Ali znaš pa, ovo je još puno, ovo je sad nije ništa napravljeno. Ljeti se ovo sve pregradi i napravi. Baš je lijepo. Predivno, ja kažem. Evo ovdje je muzika uživo bila. Ovdje su isto stolovi. Kako ti se čini? Masline. Malo da odmorimo poslije lijepe šetnje. Uz more. Tako ćemo onda u Ljubuški A onda idemo na ručak. u most. Na Bye, ribicu. bye. Bye bye.